Evo, dobro večer svima. Nadam se da će zvuk biti malo bolji. Moje ime je Balint i večeras ćemo održati jedan webinar sa kompanijom Skyway. Objasnit ću vam sve mogućnosti koje pruža. Malo ćemo ući u tehnologiju, tako da dobijete jedan dojam o čemu se to sve radi i naravno reći ćemo sve nove informacije, tako da i oni koji su već sa nama neko vrijeme, da i oni dobiju nešto novo i mislim da će to biti ok. Sada vidim da je ton stvarno ono reagira do crvenog, tako da će se malo još povući i mislim da će sada biti malo bolje ili sam ja dobio neki malo jači glas. Dobro. Što je Skyway i kako to funkcionira? Prvenstveno za nas male ljude je to jedna odlična investicija, odlična mogućnost za zaradu ako se malo potrudimo u svemu tome. A što se tiče kompanije i svijeta, ostatka svijeta da tako kažem, jedna potpuno nova generacija transporta koja će već ove godine biti na raspolaganju mnogim zemljama, mnogim vladama, državama, jer Skyway je potpisao više od 30 ciljanih projekata i upravo se spremaju neki novi projekti u Indoneziji i u Boliviji, u Kazahstanu, tako da ćemo uskoro dobiti nove informacije. Kako je sve krenulo? Pa prije 38 godina je čovjek pod imenom Anatolij Eduardović Junicki, koga sam imao prilike sada upoznati prije nekoliko tjedana u Minsku, on je uvidio da jedan veliki problem u prometu nastaje i da će to biti sve veći i veći problem, a to je prvenstveno gužva i sigurnost u prometu. Svi mi negdje putujemo u čitavom svijetu, na svim kontinentima, želimo doći sigurno i želimo doći što prije na naše odredište. Tako da ljudi putuju pješice, biciklama, raznim vozilima, automobilima, autobusima, dakle imamo više vrsta prometa, znači osim cestovnog prometa imamo zračni promet, imamo vodeni promet i puno toga se smišljalo zadnjih 200-300 godina, ali gužvu nisu pogotovo u velikim gradovima mogli riješiti, u nekim gradovima se to donekle rješava sa metrovima i tako nekim drugim vrstama prijevoza. Međutim, sve ono što se do sada radilo je izuzetno skupo, tako da je Skyway jedna mogućnost koja može zavladati svijetom. Već neke prognoze kažu da će Skyway imati 50% prometa u svijetu, naravno neće to biti sutra, ni preko sutra, proći će još dosta godine dok se to ostvari, ali nama je najbitnije da je krenula prodaja ciljanih projekata i da su vlade države zainteresirane kao i privatni investitori. Gospodin Junicki, kao što ovdje vidite, vlasnik je više od 140 patenata, a mnoge patente je upravo upotrijebio u ovoj tehnologiji. Investirao je više milijuna dolara, našao je investitore koji su željeli startati s njim, međutim sve to nije bilo dovoljno. Pokušao je dogovarati sa određenim zemljama, vladama, naravno bile su zainteresirane, ali sa 51% udjela, na što on nije htio pristati, jer onda ne bi bio njegov patent i njegova kompanija. On je imao viziju da se to ostvari i evo, kao što smo i svjedoci toga, to se sada ostvaruje. On je prvi čovjek kompanije i meni bila osobita čast da sam ga imao i upoznati sada u Minsku,
sada on ima jednu gomilu ljudi za sebe, trenutno oko 300 ljudi je zaposleno u Minsku, a do kraja godine će to biti brojka između 500 i 600 ljudi, uglavnom visoko obrazovanih stručnjaka, inženjera, projektanata, i jer će biti izuzetno velika potreba za time. Skyway je već sada dobio treću nagradu Zlatna kočija, koja je priznata u 80 zemalja, a za najinovativniju tehnologiju godine je upravo sada prije nekoliko tjedana dobivena ta Zlatna kočija. Osim toga, prije nešto oko mjesec dana dobili su certifikat o sigurnosti ISO 9001. To su čekali od 11. mjeseca prošle godine i to je bilo sve izrešetano sa svih strana, ispitivano. Na taj način oni mogu sa ovim certifikatom mogu graditi bilo gdje u svijetu, jer ISO 9001 se priznaje u skoro svim zemljama širom naše planete. Zašto je Skyway potreban državama i zemljama? Zato što u pola cijene možemo izgraditi jednu brzu trasu u odnosu na klasičnu željeznicu. Pola sredstava je potrebno za održavanje. Ova vozila ne troše fosilna goriva, znači plin, benzin, dizel nikada neće biti upotrebljavani. Na taj način puno jeftinije za održavanje, a brz je povrat uloženog, tako da investitori širom svijeta koji budu gradili, investirali u ove projekte će moći dobiti između 5 i 10 godina natrag svoj uloženi novac, a kasnije znači imati svoj profit. 4 do 5 puta je brži način prijevoza od klasične željeznice, pa na ovim kraćim dionicama, i ako nema više presjedanja sa avionima, odnosno ako ima više presjedanja, onda svakako i zračnoj industriji je izuzetno velika konkurencija. U gradu do 150 km na sat, a van grada do 500 km, a već sljedeće godine u ovo vrijeme ćemo moći vidjeti u ekotehnoparku u Marini Gorka, 65 km od Minska, kako to vozilo ide 300, odnosno 500 km na sat. Ova vozila mogu prometovati potpuno neovisno o svim vremenskim uvjetima, znači mogu voziti u vrućini na plus, ne znam, 60, u pustinjama, u Sibiru, na velikim hladnoćama, mogu obići visoke planine, popeti se na neke planine, uvale mora, kanjone, rijeka, dakle jednostavno nema prepreka. Pokreću se sa obnovljivim izvorima energije, evo u ekotehnoparku smo mogli sada i vidjeti već prve solarne elektrane, tako da možemo vidjeti i naravno vjetroelektrane. Ekološki su znači i potpuno tihi, 60-65 decibela, a što se tiče sigurnost, trenutno se smatra najpouzdanijim načinom prometovanja. Nešto je on, evo sad ću još nešto pokušati. Evo, ako sada je prestalo krčiti, onda sam našao kvar i mislim da sam riješio. Evo, sad je ok. Dobro. Našao sam jednu opciju, tako da je ok. Sljedeći put ćemo odmah to provjeriti. Super. Sad mogu i pojačat ću svoj ton, tako da idemo dalje. Dakle, možemo svrstati u tri osnovne kategorije, to je gradski teretni program i za velike brzine, odnosno van gradski. U gradskom imamo unibike, jednu, dvije ili tri osobe, brzina 150 km na sat i razdaljina grad ili bliži gradovi, povezivanje otoka, znači oko 200 km na 200 km razdaljine će se graditi. Unibusevi će mijenjati trolejbuse, gradske autobuse, tramvaje, metroje, šinobuse i ostala prometa
taksi vozila i tako dalje. Također brzina 150 km na sat i kapacitet od 14 do 168 osoba. Znači takva vozila ćemo najčešće viđati u našim gradovima. Teretni je izuzetno važan, znamo koliko kamiona, koliko brodova ide, koliko se željezničkim prometom vozi. Ovaj način prijevoza će biti najbrži za dostavu, jer tako reći iz Kine i iz Vladivostoka u Europu će za 1-2 dana moći poslati neku robu, a znamo da kad nešto naručimo danas preko eBaya iz Kine da putuje i čak i nešto više od mjesec dana, jel? Neograničena razdaljina do 10 000 km i po jednoj dionici 200 milijuna tona godišnje će se moći prevesti. 16 raznih izvedenica, znači za europalete, za rasuti teret, za tekući, za sve ono ostalo što je potrebno, je spremno za serijsku proizvodnju. Najatraktivniji će naravno biti Unispeed za velike brzine. Znači trenutno je limitirano na 500 km na sat. Ako to vlasti budu dopuštale, ići će se do 800 km na sat. Isto neograničena razdaljina, povezat će gradove veoma brzo i bit će fino ugodno putovanje. Neki od patenata su ovi kotači koji su ujedno elektromotori. Vidite, ovo je, sam ja slikao u Minsku, 1:1. Dakle, vrlo precizno sa 0,2 nanometra preciznošću. Oni u Minsku, pokazat ću vam, evo možemo odmah. U Minsku se nalazi tvornica. Evo, znači ovdje je centar Minska, kad se krene prema Marini Gorka, onda tu možemo naći Skyway tvornicu. Ako se budemo malo približili na Google Maps, možete to pronaći i možete vidjeti i slike. Neki ljudi su bili tamo, nas 7000 kad smo bili u Marini Gorka nismo mogli, ali 10 ljudi, neka lutrija je bila pa su oni dobili, oni su mogli posjetiti tu tvornicu koja je spremna za maloserijsku proizvodnju. U toj tvornici se sada izrađuju oni Unibusevi 42 za potrebe dionice od grada do rezidencije Dalaj Lame, o kojemu ću malo kasnije isto nešto reći. Šine su isto jedan od izuma. Znači čelična glava, tijelo šine u čemu se nalazi betonska masa sa gumom i 260 čeličnih sajli koje održavaju čvrstoću i elastičnost, jer će te šine trebati gurati od između 50 i 100 godina. Razne izvedenice će postojati, već ovaj model ima u Minsku, odnosno Marini Gorki u ekoparku. To je prezentacijski park koji su morali izgraditi da bi mogli predstaviti svijetu i potencijalnim investitorima. Dakle, na donjem dijelu ide kao žičara Unibus i to smo mogli vidjeti, a na gornjem dijelu ide brza pruga koja će se sada graditi i još dalje. Evo, znači ovako će izgledati jedan brzi Unispeed koji će juriti 500 km na sat. Znači ne zagađuje okolinu, svugdje se može izgraditi i puno veće uspone, znači do 20% vangradski promet može savladavati. Dok klasična željeznica 4-5%, dakle više sigurno ne može. Izvedenica sa 42 mjesta koja isto ide 500 na sat ili pravi Unibus. To su u stvari dva povezana, 42 mjesta ima, znači to je snimljeno u Eko parku i Unibike isto u Eko parku snimljen. Kakva je konstrukcija? Pa ovdje možete vidjeti, dakle, visinu negdje 7-8 metara. Evo, kao što sam rekao, znači donji dio je za Unibus, a gore za Unispeed, dakle to je u
ekoparku snimljeno. Evo, ovdje možemo vidjeti vjetrenjaču, jednu, dvije solarne elektrane. Ovo je samo simbolično stavljeno tu na ovom okretištu. Naravno, po potrebi će se stavljati više, ali su rekli da će ići 4 vjetroelektrane i 2 solarne elektrane, tako da budu imali dovoljno struje za potrebe vožnje, a ako sve bude u redu, onda će čak i 70% viška struje proizvoditi. Evo, vidjeli smo već ovo okretište jedan put. Ovako će izgledati jedna klasična stanica u gradu, gdje će ljudi moći doći, popeti se sa stepenicama ili liftom gore na prvi kat, odakle Unispeed odvozi putnike koji su došli sa unibusovima iz grada ili obrnuto. Svaki projekt koji se bude radio, već sada u biti rade mnoge projekte, projekti će se raditi isključivo u Minsku, dakle nigdje drugdje, i tamo će se računati frekvencija ljudi koliko se putuje. Na taj način će izračunati koliko će takvih vozila biti potrebno, a nije nikakav problem da se ubaci još koji ako je neka sezona ili ne znam neki praznici kada ljudi budu više putovali. Dakle, evo možete vidjeti brzine. Ovo je program, teretni program za europalete, dakle dvije europalete idu iz drugog ugla. A tu možete vidjeti jaku konstrukciju iza za potrebe teretnog programa. To je isto snimljeno u Minsku. Ova konstrukcija se još gradi. Do kraja godine bi trebala biti potpuno završena, pa će se testirati za najveće težine i naravno brzine, tako da se može isprobati njihova vozna, odnosno kako je to rekao, standardna brzina će biti 120 km, ali do 150 će se moći, znači i teretni isto voziti. Evo ovako izgleda jedan teretni, ja mogu ga nazvati prosipač, znači u toku vožnje se donji dio otvara i sipa van šljunak, pjesak, ugljen, već što je potrebno, jel, za prevoziti. Jedan od prvih projekata za teretni program će upravo biti sada u 9. mjesecu nam predstavljen kao i prvi ciljani projekt kojega ćemo mi financirati kao mreža, dakle crowd investingom, jer ove osnivačke dionice koje mi sada još imamo će nestati do kraja godine, znači nikada više firma neće izdati osnivačke dionice, ali će ciljane projekte gdje ljudi neće, odnosno gdje neće naći investitore, onda će se to postaviti u dionice i mi ćemo kao mreža moći dalje prodavati u sljedećih 15-20 godina, već ima sada dovoljan broj dionica. Dakle, u Mongoliji će jedan takav projekt, ako imam dobru informaciju, 30 milijuna dolara, ali će to neće biti ovaj prosipač, nego će to biti za litij, znači proizvodnje litija na odredište gdje će se, ne znam, proizvoditi baterije, jel, i već što treba. Evo jedna slika iz ekoparka. To je znači klasični unibus sa dva sjedeća i sa 12 stajaćih mjesta. Dakle, ako netko želi, stariji, ne znam, trudnice, oni mogu sjesti, a ostali će stajati, jer ova vozila će od jedne stanice do druge izuzetno brzo stizati, čak brže nego metro. Mogu bi reći duplo brže, jer metro ide obično 80 km na sat, jel? Unibus isto možemo vidjeti, znači izvana i iznutra. Ovaj je napravljen za dvije osobe.
Ovo je izvedba za jačanje nožnih mišića gdje vi možete okretati i raditi vježbe dok se vozite. Imamo displej sa Wi-Fi uređajem, klima uređaj, dakle grije, hladi, sve ono što bude potrebno. Ovdje možemo vidjeti gdje možemo unibajkove staviti u nacionalne parkove, parkove prirode, pored rijeka, za razgledavanje znamenitosti, ali će on biti interesantan u ovim mnogoljudnim zemljama, kao što su Vijetnam, Indija, Filipini, gdje najčešće taksisti voze one bicikle i isto, znači to, oni su već navikli na takva vozila. Jedno od projekata koje Skyway nudi, to su luke koje se mogu izgraditi na nepristupačnim područjima, znači do 35 metara dubine se može izgraditi jedna brza luka za 3 mjeseca koja će, gdje će moći se usidriti teretni brodovi i u roku 24 sata ih već mogu napuniti. Ovdje možemo vidjeti kako pored rijeke gdje je izgrađeno sve, bez problema možemo postaviti još i jednu Skyway HUR tehnologiju stazu i unibusevi mogu, znači, i ovdje voziti. Na ovim stupovima su u 9 metara dubine unutri, tako da ostane, da bude ona sigurnost, čvrstina i bez problema može ići. Zatim, gospodin Junicki je ponudio svijetu još jednu mogućnost, to su takozvani Junicki linearni gradovi i on je to već prije 20 godina imao na umu, planirao, a evo kao što vidite, sada se počinje razmišljati o tome kako je on viziju već tada imao. Dakle, da se izgradi jedna zgrada i poveže se sa unibusevima, ali prava stvar je u stvari su ti pametni gradovi, a i mi imamo projekte za to. Projekt Abu Dhabi koji se već projektira nekoliko mjeseci, 1,5 milijardi dolara je ta prva faza, gdje će se graditi, ajmo reći, neboderi, znači sa stanovima i okućnice sa vrtom, sa kućom, bazenom, ali naravno ovdje neće postojati nikakvi zagađivači, sve je riješeno potpuno ekološki i ekološka vozila će, znači, smjeti tu i dolaziti. Zašto je to sada u trendu? Zato što su industrijske zemlje poput Indije, Kine izuzetno zagađene, a ljudi u gradu oboljevaju od najtežih bolesti. Jednostavno, oni koji si to mogu priuštiti bježe van gradova, a u ovakvim gradovima će moći svi živjeti, znači, potpuno čisto i uzgajati sebi voće, povrće, dakle, to će biti sigurno isto vrlo interesantno. Skyway je u sedmoj fazi odlučio, inače podijelio na 15 faza, da se predstavi čitavom svijetu. Tako smo 20. do 23.9. bili i mi u Berlinu, gdje smo prvi puta i vidjeli ova vozila uživo. Nakon toga, nakon dva tjedna je bio jedan sajam na domaćoj teritoriji u Minsku. Tu su se predstavili, pa su malo otišli u Džakartu, Indoneziju. Viktor Baburin, drugi čovjek kompanije, ima sada ured u Džakarti, jer se tamo očekuju potpisi novih ciljanih projekata. Mi smo sada bili 1.7. Kristijan i ja u Eko Technoparku, to svi već i znate, u Bjelorusiji na 35 hektara, ovo je prvi ekopark, još će se izgraditi jedan park u Slovačkoj, jedan u Kanadi, jedan u Izraelu, jedan u Indiji i jedan u Vijetnamu, tako da je za sada planirano 6 takih ekoparkova. U Kanadi i u Indiji je već dobivena dozvola za gradnju, a u Izraelu je osigurano zemljište.
Ekopark koji je otvoren za sve posjetitelje 1.7. je bio otvoren za nas grupno. Smo išli tamo da vidimo kako je tehnologija uživo, kako to funkcionira, kako se voze, znači sve je jedan naprema jedan. Postoji jedan muzej gdje su stavljali neke slike, neke stvari koje će obilježiti početak ovoga projekta. Evo, ovo je isto jedna slika u ekoparku, među prvim slikama Junibuseva. Ovaj čovjek sa desne strane, to je čovjek koji je prije 16 godina investirao 1,5 milijuna dolara u Skyway i nije ga bilo neko vrijeme, sad se ponovo pojavio, odnosno zvali su ga da dođe vidjeti što je nastalo od Skywaya. Kako projekti funkcioniraju? Pa evo, u Australiju, Australija planira izgraditi oko 40.000 km u vrijednosti od 57 milijardi australijskih dolara, tako da je gospodin Robert Hooke, koji je bio nešto kao ministar Južne Australije, upravljao sa 3.500 ljudi i on sada je glavni pregovarač između Skywaya i Australije. Delegacija Australija je bila već u Minsku nekoliko puta, došli su i provjeriti za sigurnost, da li će to njima odgovarati, tako da vjerujemo da će uskoro i papirologija koja se od 2012. već radi u Australiji će biti privedena kraju. Gospodin Junicki je sada rekao da se nada da će u sljedećih nekoliko mjeseci uspjeti to završiti. Na crnom kontinentu Republika Togo, Viktor Baburin je i tamo bio i u još nekim zemljama u Nigeriji, tamo su ga zvali jer i oni žele poboljšati nešto kod sebe. Turska je obznanila u svojim časopisima, u novinama, da se gradi jedan projekt 5,3 km. Ima ovdje grad i gradonačelnik Turske okupio investitore, privatne investitore koji će to isfinancirati. Za nekih 5 do 7 godina je povrat, a 3 dolara će koštati jedna vožnja od grada do skijaških centara, a 3 milijuna dolara neto dobiti će biti godišnje, tako da teoretski za 3,5 godine će imati povrat sredstava. Ujedinjena Arapske Emirati, već sam spomenuo, grad Abu Dhabi, oni isto žele nešto novo, oni uvijek žele nešto novo i oni uvijek imaju novaca, tako da će i oni nešto sagraditi. Mi ćemo se samo ugodno iznenaditi kad budemo vidjeli kako je već napredovalo. Grad Mogilev, ovo je svečani trenutak, potpis ugovora za jedan ciljani projekt. Inače, treći grad po veličini u Bjelorusiji i ovo je, ja mislim da je to vlada Bjelorusije financirala, odnosno grad ili županija, ne znam kako to kod njih idu. Uglavnom su bili sad ponovo u Ekotehnoparku, negdje sredinom 6. mjeseca i bili su jako zadovoljni kako projekti teku, tako da će i to biti jedno od prvih projekata. Indija je inače prva potpisala tri ciljana projekta u vrijednosti 926 milijuna dolara. 15% su odmah uplatili na Skyway račun. Privatni investitori su to financirali i 1000 ljudi će zaposliti u sljedeće 3 godine koji će raditi na izgradnji ovih dionica. Ovo je isto svečani trenutak potpisa ugovora u Indiji, ima snimljeni video, a nakon toga su otišli u Ujedinjene Arapske Emirate u Abu Dhabi gdje su potpisali onaj veliki 1,5 milijardi dolara. Ministar transporta Indije bio u Minsku, tu su se malo pohvalili i Dalaj Lama je također pozvao gospodina Junickog u svoju rezidenciju.
oni imaju jedan problem, 1,5 milijuna ljudi posjeti njegovu rezidenciju godišnje, a iz grada je vrlo nepristupačno područje i zbog toga su dogovorili, mislim da je vrijednost 30 milijuna dolara, jedna dionica, znači sjeverna Indija, južni Tibet. Ići će se, dvije dionice će se raditi, oko 16 km će biti i tu će ići prvi unibusevi koji se sada proizvode u Minsku. Oni će ih potpuno sastaviti, isprobati, testirati i onda ih šalju u Indiju. U Indiji je dosta velik problem prometa, jer od 1920. godina nisu modernizirali, a populacija narasla na 1,3 milijarde, tako da su ovo neke od uobičajenih slika. O sigurnosti tu nećemo ništa pričati. Gospodin Junicki je bio pozvan na svjetski sajam u Indiji. Taj sajam se zove sajam pametnih gradova i Indija ima u planu u sljedećih 10-15 godina izgraditi 109 pametnih gradova gdje će se milijarde trilijuni dolara investirati. Osim toga, Indija treba pojačati infrastrukturu, ima potrebe za 4,5 milijuna kilometara dionica. Mi se nadamo da ćemo dobiti nekoliko gradova za Skyway, a što se tiče dionica, oni su izrazili želju da 100 ciljanih projekata preko Skywaya u 2018. godini potpišu. Isto tako imamo jednu dionicu koja je u pripremi, oko 240 milja između Las Vegasa i Los Angelesa, gradit će se brza pruga, znači do 500 na sat, i pored toga kako se bude širilo, tako će graditi unitske linearne gradove i ono što je interesantno, tu će Skyway sa 51% udjela ući i mislimo da će ovo biti jedan od najskupljih projekata Skywaya. Ovdje imamo još puno potreba. Dakle, Rusija 4,4 milijarde, Europska unija 66 milijardi, Australija drugi projekt koji će oko Australije ići 88 milijardi, Vijetnam 7,7, evo Bolivija, danas sam spominjao, Bolivija će biti uskoro jedan novi ciljani projekt u gradu, u glavnom gradu Bolivije. Inače, glavni grad je na 4200 metara, a razlika u gradu je negdje i do 500 metara nadmorske visine, a kad su vidjeli Skyway da može oko 30 stupnjeva uspona savladati, onda su rekli da ne moraju dalje tražiti. Ujedinjeni Arapski Emirati, znamo da su bili u trećem mjesecu, znamo da su potpisali ugovor na 6 godina, da će 5,5 milijardi dolara investirati, tako da ovo već možemo reći da je to pravi ciljani projekat. Evo, kao što sam ispomenuo, do 1.7. je bilo potpisano oko 30 ciljanih projekata. Sljedeći ciljani projekti koji će biti potpisani, to su u Astana u Kazahstanu. Ovaj glavni grad Bolivije, sad se ne mogu sjetiti kako se zove. Zatim Novosibirsk, oni imaju jedan jako veliki problem i tamo će vjerojatno prvi, ako uspiju dogovoriti, prvi pametni gradovi niknuti. Vjerojatno je La Paz, da. Taj projekt u Indoneziji, taj nisam spominjao, će biti oko 100 milijuna dolara. Tako, da vidimo još neke novosti. Da, imamo, ne znam jesam to spomenuo već, imamo nove investitore koji su, jedan je već potpisao sa Skywayem,
što se tiče prodaja dionice, jel, na našu radost ili žalost. Uglavnom, više milijunski iznosi, tako da jedan će čak financirati jedan ekotehnopark, a jedan je već potpisao ugovor. Dobra vijest da će 20% čiste dobiti Skyway davati u dividendu. Dakle, nije nužno da kad izađemo van na burzu sa cijenom od $1 da moramo prodati naše dionice. Inače, ako niste znali, dionice će se prodavati samo do kraja ove godine, jer 10. faza još uvijek nemamo informaciju kada će biti, ali 90% da će u 10. fazi biti paketi samo jednokratno. Znači, neće biti onaj installment, zato se to toliko i odužilo, jer i programeri moraju odraditi svoje. Znači, kada kažu da je, ne znam, 15.8., onda 15.8. u 23 sata po našem vremenu se sve mijenja. Dakle, sve mora ići na novu fazu, nove pakete u back office-u, i to ja znam da je jedan posao 2-3 mjeseca, tako da već mnogo rade na tome. Odužit će se, nama je dobro jer još uvijek možemo kupiti i naručiti. Uskoro ćemo staviti u Facebook grupu kako se mogu naručiti paketi, dakle zadnji dan za one koji nisu stigli prije. Imamo sada, približavamo se brojci od 350 tisuća investitora koji su investirali $1 ili više. A od nove godine više neće prodavati osnivačke dionice, ako nešto i ostane, a u ovoj godini će faze vjerojatno biti spojene. Dakle, 11. do 15. faza možda bude jedna ili dvije faze, to još mislim nisu odlučili, ali će sigurno biti završena 15. faza do kraja godine. Nakon toga bit će jedna unutarnja mjenjačnica, već možda prvi ili drugi mjesec sljedeće godine, gdje ćemo mi moći prodati naše dionice ili kupiti nove. E sad, koja će cijena tamo biti? Sad je recimo cijena, ako kupite za $250, dobijete 25 tisuća, znači 1 cent, a možda bude 10 centi, 20 centi, znači na samom startu u ovoj, znači u sljedeće godine u unutarnjoj mjenjačnici. Evo, moj savjet je, naravno, svako neka sam odluči, ali svakako zadržati veći dio dionica radi dividendi, ali ako nekom bude trebalo novaca, naravno, moći će prodati bez ikakvih problema. Da bi netko postao Skyway član, potrebno je da ima jednog sponzora, preporučitelja, tako da bude u našoj mreži, i onda će ovdje dobivati svu potrebnu pomoć, informacije. Ako ima nekih problema, pomoći ćemo da riješi. Riješili smo za sada sve probleme, tako da nadamo se da ćemo i ostalo. Na New Skyway Capital možete se logirati sa email adresom i vašom lozinkom. Unutri možete odmah pronaći ugovor, fiktivni, bez vašeg imena i prezimena, na engleskom i ruskom jeziku. Zatim, kada budete otplatili neki paket, dobit ćete jedan certifikat od Skyway Capitala koji će važiti 2-3 tjedna, jer navodno svakog petoga u mjesecu se novac prenosi u holding, a holding certifikat u tom trenutku će biti dostupan. Ako ga želite izraditi i da vam se pošalje na kućnu adresu, platit ćete ovakav certifikat $10 i za cca 3 do 4, 5 tjedana najduže, oni će vam izraditi i poslati poštom na vašu adresu. Osim toga, dobit ćete još u back office-u, u PDF-u možete skiniti ovaj registar, gdje isto imate potvrdu o vašim dionicama. Na www.isin.org
ima video o tome, a ako neko nema, nek zatraži od sponzora, može dobiti informaciju da je Skyway već pripremljen za burzu, odnosno na ovoj stranici je baza podataka svih kompanija koje su na burzi ili koje su već predali papire da se želi izaći na burzu. I to je naravno isto jedna velika sigurnost za nas. Trenutno imamo nekoliko akcijskih paketa, dva put po 300 dolara možete dobiti za diskont od 110, znači za dolar imate 110 dionica. Ako platite u dvije rate, dobit ćete 66.000 dionica. Ako platite u roku 24 sata oba dvije rate, imate 87.000 dionica. I jedno grmlje borovnice će se u ekoparku zasaditi u vaše ime sa vašim natpisom. To smo mogli vidjeti, ima na tisuće i tisuće stabala tamo, već i rode jabuke. Znam da su višnje bile skroz zelene, ali male jabuke su već bile, jer tamo vegetacija kasnije otprilike mjesec dana. Ali za 500 dolara sljedeći paket mjesečno, tu ne morate odjednom platiti, dobijete 125.000 dionica i jedno drvo voćke. Evo ovako to izgleda, znači natpis sa vašim imenom. Oni koji su sad došli u Eco Park, ako im nije bilo već stavljeno, mogli su sami uzeti ovu pločicu i naći si neko drvo koje im se sviđa, tako da zabodu. Četiri najpopularnija paketa, ovako za nas obične smrtnike, što bi rekli, 25.000 dionica dobijate za 250 dolara, koje možete otplatiti odmah ili na 9 otplatnih rata. Prvi mjesec se za Start Plus plaća 50 dolara i onda još 8 mjeseci po 25. Senior paket je 150 dolara malo više nego Start, a dobijete 42.000 dionice. Dakle, 7 mjeseci, prvi mjesec 100, još 6 mjeseci po 50 dolara, imate 42.000. Steady paket, koji, ja znam reći, već osigurava jednu mirovinu, 135.000 dionica, 100 dolara mjesečno, znači 9 mjeseci otplatni plan. Prvi mjesec 200, ostali mjeseci po 100 dolara. Business Plus je 200 dolara mjesečno, ali samo 8 mjeseci, 270.000 dionica. Dakle, prvi mjesec 400 i 7 mjeseci po 200 dolara. Isti ti paketi se nalaze u back office-u. Ako ne želite platiti prve rate dvostruko, nego recimo svih 10 mjeseci po 25 ili 8 mjeseci po 50, 100 dolara po 10 mjeseci ili 200 dolara 9 mjeseci. Bonus ćete dobiti u tom slučaju ako kad vi platite prvu ratu u roku od 30 dana upišete dvije osobe koji će kupiti jedan od paketa, minimum 25 dolara treba prvi mjesec uplatiti. Znači dva takva člana, oni vam osiguravaju i bonus. Inotrans paket jednokratnih 1000 dolara, 115.000 dionica, ako u roku 30 dana kupite drugi put paket dobit ćete 150.000, a treći, četvrti, peti, deseti, dvadeseti put imate po 200.000 dionica, što je 1:200, jako, jako dobar diskont, jer najveći diskont 225 je u paketu od 150.000 dolara. Tako da je Inotrans paket itekako isplativ ako neko želi investirati 3, 5, 10.000 dolara. Prvi put kad kupujete Inotrans paket imate pravo na jedan jubilarni novčić, prvi kilometar Skyway dionica kojega će vam oni jednog dana poslati. Za djecu koja nemaju pravo otvoriti back office, znači oni koji nemaju 18 godina, ali na njih možete ih registrirati kod sebe i kupiti im jedan od dva paketa. 65 dolara mjesečno na 9 mjeseci
imate 87.750 dionica ili na 9 mjeseci 150 dolara 216.000 dionica. Ako uzimate mjesečno po 500 dolara, dobit ćete 800.000 dionica za 10 mjeseci, mjesečno 1.000 dolara, 10 mjeseci 1.700.000 dionica, mjesečno 2.500 donosi on 4.5 milijuna, a mjesečno 5.000 9.5 milijuna dionica. Vidite, ovdje je 190 diskont. Ako jednokratno plaćamo, paket od 5.000 dolara nosi 825.000 dionica, jednokratno 10.000 je 1.800.000 dionica, jednokratno 25.000 je 4.750.000, a jednokratno 50.000 dionica dolara nosi 10 milijuna dionica. Imamo još jednu tabelu gdje možete iskoristiti vaše share bonuse, a naravno iz glavnog računa, iz bonus računa, znači iz svih računa možete kupiti ovdje već od 15 dolara, pa dobijete 375 dionica, pa 30 dolara, 60 i tako dalje do 150.000. Možete uzeti jedan ili više, ali uvijek je bolje uzeti veći paket jer onda je ovo je diskont, znači pa je to isplativije. Jedan mali izračun za razmišljanje. Da smo 2010. godine investirali 10.000 dolara u Bitcoin, danas bi imali oko 270 milijuna. Da smo stavili samo 100 dolara, imali bi 2,7 milijuna. U Apple prije 27 godina 100 dolara, danas bi imali 460.000. Ako će primjerice cijena Skyway dionica narasti za 3 godine na 15 dolara, vi ste danas kupili jedan paket ili ga otplaćujete 10 mjeseci po 100 dolara mjesečno, znači onaj steady paket, imat ćete 135.000 dionica. Ako ne prodate dionice i recimo dostigne cijenu od 15 dolara, vaša vrijednost dionica će iznositi 2.025.000 dionica. Neka dividenda bude samo 1%, 20.000 dolara, ili 140.000 kuna, odnosno nekih 1.600-1.700 eura mjesečno. Mislim da je to već stvarno za svakog umirovljenika, znači za stare dane, dobro. Nismo uzeli Bitcoin, nismo Alibabu, Facebook, Apple. Zašto? Možda nismo znali, možda nismo vjerovali. I danas ljudi neće znati za Skyway, neki neće vjerovati, neki od nas su kupili, neko će još kupiti. Sljedeće godine sigurno cijena neće biti ova, rekao sam. Znači, ako i startaju na burzi, bit će startna cijena od nekoliko desetaka centa vjerojatno. I to je već sasvim druga priča nego što je ovo danas. U Skywayu svako može otvoriti besplatno nalog, znači otvoriti back office, ne može ni investirati dok se besplatno ne registrira, a nakon toga može kupiti ako želi pakete. Međutim, ako želi, može ponuditi svojim prijateljima, rodbini, evo kao što je obitelj Bobić, vidjeli ste 4 lidera ih već, ja vjerujem da će 1-2 mastera nastati već ovaj mjesec kako su krenuli. I vi kada ste potpisali ugovor sa Skywayem, prihvatili uvjete za marketing, više niste klijent, nego postajete, sad baš gledam, nisam ovdje stavio, postajete partner. Htio sam pokazati jedno, samo da vidim. Slike. Ja, ova slika. Ovo je neka velika. A nije, to je ovo.
Evo, ovo sam htio pokazati, to je Kristijan stavio zadnji puta. Znači, o, nije ni to. Uglavnom, možemo i ovdje pokazati. Ako želite prijeći iz statusa klijenta, vidite ovdje piše klijent, samo treba kliknuti ovdje na Go to partner kabinet. Evo, našao sam. Znači, kliknuti na Go to partner kabinet, otvorit će se ovaj investor kabinet i klik na rewards plan i ovdje imate, znači, prihvatiti uvjete. Kad tu kliknete i prihvatite uvjete, onda postajete partner. Od tog trenutka imate svoj referral link i možete upisati osobe širom svijeta. Vi kao partner već imate 15% zarade od prve linije, 4% od druge, 2% od treće i 1% od četvrte linije. To je ako usporedimo sa sličnim marketing planovima, kompenzacijskim planovima, jako dobro, jer za ovo treba već investirati dosta novaca, uvesti nekoliko ljudi da bi dobivali do četvrte razine. Puno marketinga sam prošao, radio, tako da vjerujte da imam iskustva u tome. Ako želite postati konzultant, znači treći nivo u Skyway-u, potrebno je investirati vlastitih 100 dolara i imati još dvije osobe sa 100 dolara. Tada ste konzultant, vaša ukupna investicija prve linije i vas treba biti minimum 300 i tada već dobijate 15, 5, 3, 2 i 1%. Posle konzultanta dolazi lider koji već donosi malo veću ekstra zaradu. Vi kao lider postajete čim investirate 200 dolara, upišete tri direktne osobe koje će također investirati 200 dolara, a ukupna investicija vaše osobne i prve linije svih ostalih prvih linija treba biti 2000 dolara. Lider dobiva 15, u drugoj liniji mu se sa 5 povećava na 7, trećoj liniji 5, 3, 2 i 1% do šeste dubine. Ali osim toga, kad postanete lider, dobivate još jedan novi bonus koji vam sjeda na share account, znači na račun za dividendu, račun za dionice, pardon, još 15%. Ako ste primjerice danas zaradili 100 dolara, dobit ćete još 15% na share account. Odakle iz tablice možete kupiti dionice. Ali te dionice znamo da kupujemo uvijek zadnji dan prije promjene diskonta, jer ih do tada skupljamo da možemo kupiti što veći paket po najpovoljnijem diskontu. Nakon lidera, nešto smo preskočili. Nakon lidera dolazi master. Master postajete ako imate tri direktna lidera, vlastite investicije minimum 1000 dolara, a ukupna investicija u prvoj liniji i vaša vlastita prelazi 5000 dolara. Dobivate 15, 7, 5, 4, 3, 1 i 7, 8 i 9 dubina 0,5%. Svi bonusi su instant, dakle u roku od nekoliko minuta vam se pojavljuju na bonus računu koja su odmah dostupna. Master osim običnog bonusa dobiva još 30% na share bonus račun. I to je isto jako primamljivo. Zatim imamo expert. Expert postaje osoba koja je investirala minimum 5000 dolara. Ima tri mastera, od čega jedna ne mora biti direktna, može biti iz dubine. I vlastite investicije i prve linije ima minimum 10.000. Expert dobiva 16, 7, 5, 4, 3, 1 i tako dalje do 20. dubine dobiva bonus, a na share račun dobiva 40%. I sljedeći je top expert. Top eksperta ima 11 u svijetu.
Oni imaju tri direktna eksperta, odnosno dva direktna, jedan može biti u dubini, 10.000 dolara vlastite investicije i prva linija i vlastita investicija 30.000 dolara. Top eksperti dobivaju 17, 7, 5, 4, 3, 1 do 24. dubine. Imamo još jedan specijalan bonus koji mogu dobiti već i partneri. A koji glasi ovako: ako imate u mjesec dana, ovo se gleda kalendarski i uvijek brišu, evo večeras će obrisati, znači sutra startamo, ako imate 5 prodanih paketa, dobit ćete osim 15% još 1% unatrag. Ako u mjesec dana imate 10 prodanih paketa, dobivate još 1%, 17, a preko 20 dobijate dodatnih 3%. I ono što je interesantno, da uvijek unatrag isplate još onih 1%, kao da ste od samoga starta imali 18%. Znači, to vrijedi već i za partnere i za top eksperte, znači za sve nivoe. Vrlo jednostavan marketing plan, obilan, da tako kažem, jer od 15 do 20% na direktnu liniju možete dobiti, ali marketing kompenzacijski plan je tako sastavljen da motivira nas suradnike da kažemo i drugima za ovu mogućnost. Evo, toliko bi bilo za večeras. Sljedeći ponedjeljak ćemo imati opet novih informacija, a kao što smo i obećali, uskoro krećemo i sa podukama. Dobili smo neke nove termine, pa ćemo samo potvrditi vjerojatno već ovaj tjedan. Mislim da smo čak, ne znam sada točno datum, samo malo, možda već u četvrtak, ako mi potvrde da je sala rezervirana. Čestitam svim novim liderima, evo vidjeli ste, ima ih 29, svi mogu to ostvariti, svi mogu postati masteri, eksperti, top eksperti, ciljani projekata će biti, tako da mi nastavljamo dalje sa radom, a ako neko bude zadovoljan sa svojim dionicama do sada, naravno ne mora dalje raditi, oni koji budu aktivni, oni će raditi sa svim suradnicima. Slušajte nas opet i želim vam i dalje ugodnu večer. Nadam se da vam nije prehladno. Laku noć.